Ljudi, pozdrav, Adi je Game Ground. Danas pričamo o top 5 igara koji bi se trebale pojaviti u mjesecu junu za platforme novih generacija, pa krenimo redom i polako. Prva igra na repertoaru je Layers of Fear 2, developera Bloodbird Team, koji je ovu psihologičku igru sa horror tematikom lansirao za platforme novih generacija. Radnja igre je smještena negdje na dalekom okeanu, tačnije na brodu, gdje ste vi u ulozi hollywoodskog glumca koji prihvaća ponudu mističnog režisera u preuzimanju glavne uloge u nepoznatom filmu. Iako sam ja ovu igru stavio u rubriku igara za juni mjesec, igru već sada možete preuzeti te je dostupna za Xbox One, PlayStation 4 te PC platformu. Druga igra meni jako zanimljiva nam dolazi od strane CL London Studija, gdje ćemo u ulozi bivšeg marinca specijalnih snaga imena Ryan Marks spašavati svoju porodicu od londonskog kriminalnog miljea i to sve kroz VR mod, ukoliko ga naravno posjedujete. Igra je dostupna već od danas, to jest 29. maja kao PlayStation 4 ekskluziva, tako da ne morate čekati juni mjesec ukoliko želite ovu igru nabaviti. Jedna vrlo zanimljiva igra stiže nam od Mobius Digital developera imena Outer Wilds, jedna igra u kojoj se tematika same igre bazira na istraživanju planeta u vremenskom intervalu od 20 minuta, gdje sunce uđe u taj zvjezdani ciklus supernove, te igrač pogine gdje i ponavlja ciklus igranja u 20 minuta sa iskustvom više. Nekako sam sinopsis priče nisam ni ja najbolje shvatio, međutim činjenica jeste da priča same igre zvuči vrlo primamljivo, te da bi se ovo trebalo odigrati pod svaku cijenu. Inače, Outer Wilds izlazi 30. maja kao Microsoft ekskluziva, te sam sasvim siguran da će ljubitelji Xbox One te PC platforme zaigrati to sa guštom. Jedna mistična igra od strane Fed Frod Gamesa stiže nam za PC platformu na popularnom Steamu. Riječ je o single player avanturi iz prvog lica imena Jogan. Radnja igre smještena je u Norveškoj negdje u ranim 20-ima, gdje je vaš primarni zadatak da sa protagonistom imena Edward pronađete svoju nestalu sestru Elizabeth. Ova igra bit će također dostupna od sutra na Steamu, tako da je možete skinuti. Peta igra, ujedno i posljednja igra u ovom videu, je igra developera Petroglyph imena Conan Acondon, koji nam kroz prizmu RTS žanra stiže na Steamu kao PC platforma, odnosno PC ekskluziva. Ova igra smještena je u barbarski svijet gdje ćemo se boriti protiv divljih hordi imena Hyboria, gdje ćemo između ostalog upravljati i resursima i istraživati nove tehnologije kako bi unaprijedili svoju odbranu te regrutovali stalno rastuću vojsku ukoliko želimo opstanak. Ljudi moji dragi, to bi bilo ukratko to u ovom kratkom videu o top 5 igara u junu mjesecu. Ako vam se svidio video, lajkajte ga. Ako vam se svidio sveopći Game Ground kanala, subscribeajte ga. Mi se vidimo uskoro. Pozdrav!